Lidrano je dugogodišnja smotra mladih i nadarenih učenika, osnovnih i srednjih škola. Održava se na gradskoj, županijskoj i državnoj razini, a svake godine mladi umjetnici nastupaju na kazališnim daskama kazališta Marina Držića, gdje imaju priliku pokazati sve ono što su pripremali kroz godinu. Neki su uložili više vremena, neki manje, ali trud je jednak. Te svaki nastup je poseban na svoj način i svaki od ovih dramsko-scenskih izraza ima i svoju poruku. Pa je tako bilo priče o ljubavi, o sreći, prijateljstvu, mačkama, ali pričalo se i o nasilju. Ovogodišnji županijski Lidrano otvorio je zbor osnovne škole Ivana Gundulića u Dubrovniku. Lijepo uvijek imati evo dječicu u kazalištu, nekako drama, poezija, svata koja se događa na Lidranu. Vjerujem da njih puno veseli biti na našim daskama koje život znače i da u kazalištu Marina Držića mogu predstaviti pred evo, i žirijena i pred svim onim dragim posjetiteljima, njihovim roditeljima, profesorima, drugom djecom, sve ono što su naučili, što su savladali. Otvorenih vrata ih dočekamo, bilo to na gradskom, županijskom, Lidranu i nekako uvijek se iznova veselimo. Naši glumci su uvijek tu članovi ansambla uključeni kao dio žirija i oni su ti koji na kraju odlučuju evo, najboljima, a s druge strane sva ta djeca koja evo, se zateknu u kazalištu osjeti tu ljepotu dramskih izvedbi i naravno evo, i poezije, ljepote riječi. Na ovogodišnjem županijskom Lidranu škola domaćin bila je Ekonomska i trgovačka škola Dubrovnik, dok su nas kroz cijeli program vodili učenici također Ekonomske i trgovačke škole Carmen Ogresta i Leo Arslan Agić. Također u sklopu Lidrana zaplesao je i plesni studio Lazareti. A od ljubavnih jada do priče o Valentinovu o sretnim danima, na kazališnim daskama pronašla se i pokoja mačka. Kakva opasnost! Kastriješio se, povio leđa i postaja još veći i strašniji. Ukrutio bi repa metalnu šipku. Prkove zatiga kao žice i da oduška svom bijesu frtanjem. Frrrr, frrrr. Ali miš. Zašto baš nas misle? Uvijek valaju. Ne možemo trpeti više takovo stanje. I vjerujemo da će doći vrijeme kad će mačke od miseva biti manje. I kad se neće mačke u blkove busti. A u jednom trenutku na pozornici je bilo pravo životinsko carstvo. Duboko more za njoriti. U bogatome morskome svijetu potražite kraj alge zvijezdu. Ona će vas odvesti do ježa. Učenici osnovne škole Župa Dubrovačka pokušali su prenijeti malo ozbiljniju poruku. Stop nasilju. Ja mislim da to nije nikako dobro i da
to moramo nekako spriječiti na vrijeme dok se još može. Pa za mene nikad nasilje nije bilo dobro i smatram da se ono treba što prije riješiti i da jedni drugima trebamo pomoći kada vidimo da neko nekoga zlostavlja. Bilo koja vrsta nasilja, ja smatram da svi mi moramo na vrijeme reagirati prije nego se dogode nekakve kritične posljedice i smatram da svi mi moramo reagirati, pa tako i ja. Ilona Humek, učenica 7. razreda osnovne škole Župa Dubrovačka, predstavila je svoju dramsku skupinu. Pa evo, prvo da vas sve pozdravim. Mi smo dramski studio koji dolazi iz osnovne škole Župa Dubrovačka. Naša mentorica je profesorica hrvatskog jezika Asija Kursar. Evo, ne znam što još reći. Ima nas 22, pa naporno smo radili i trudili smo se da bi usavršili ovu predstavu. Koliko su trajale pripreme i koliko sati dnevno? U jednom danu imali bi 3 školska sata i otprilike, ne znam, mjesec dana bi smo vježbali ovu predstavu, možda i više. Reci mi, o čemu je vaša predstava? O tome kako nasilje nije u modi, a htjeli bi tome poruku da nasilje se širi svijetom i da vidimo primjere koji sve više i više u sebi imaju nasilja i potrebe za nasiljem. A svakakvih zanimljivih uloga je bilo u predstavi naziva Nasilje nije u modi. Pa ovo je meni na izgled vrlo zanimljivoj predstavi. Ja sam glumila babu Lucu koju je Vuk priklao kokoši i bila sam vrlo nezadovoljna tim činom, tako da sam na neki način htjela osvetu. Pa jesi se uspjela osvetiti? Na kraju nisam, jer je Vuk postao dobar, jer nasilje nikad nije rješenje za ništa. Ja sam glumio Vuka koji je pojio 2 ovce i kokoši i piliće i zato i je ovoliko velik te Vuk. Evo, ja sam bila čovjek prozor ili sam bila Crvenka Pićina prijateljica Marijana. Ja sam bila tu da komentiram sve i da kao u jednu ruku sam bila i pripovjedač cijele predstave. No, osim Župe Dubrovačke, svoju poruku i svoj talent došli su pokazati čak s Korčule, a kako kažu, bilo im je ovo jedno predivno iskustvo. Evo, to su moji učenici 4. razreda i igrokaz Duge gaće. Ja sam jako sretna da su došli u Dubrovnik i da smo se tako lijepo proveli i bili su dobri, veseli i najvažnije da je ovo njima sve predstavljalo veliko zadovoljstvo. Ja vodim već dugo vremena dramsku grupu, nismo se dugo pripremali, mi imamo uvijek pripremu božićne priredbe, a ovo nije bilo za božićnu priredbu, pa smo nakon toga, pa možda manje od mjesec dana. Ali oni već imaju puno smisla budući da su išli na dramsku grupu, tako da smo brzo mi to pripremili. Oni su imali dovoljno sugestija, što ja uvijek tražim od njih i zadovoljni smo. Duge gaće smo glumili, ja sam bila mama i radilo se o tome da kao sin nije htio nositi duge gaće, pa sam ga ja tjerala. Da je bitno zdravlje i da se trebaju slušati roditelji, da se ne bi razboljevali, ono, da se ne bi svi razboljeli. Ja sam glumio ravnatelja. I što je ravnatelj radio? Ravnatelj je svih obavijestio da nema škole i dječaku koji je imao duge gaće bio je tužan, rekao da se ne brine, da je to dobro, ima duge gaće kako se ne bi razbolio i tako. A jesu li mu se rugali drugi što ima duge gaće? Smijali smo se da. Da je dobro čuvati zdravlje. Da se, na primjer, onaj koji mu se ruga, možda se on loše oblači, ima neku skupu odjeću, ali da je, na primjer, loše, onda se on razboli, a ovaj se čuva i ne izostaje škole. Glumio sam tatu i moja uloga je bila da malo povijesim glas na Miju, zato jer ona je tamo zvala domara, a mislila je da je ravnatelj, pa da izostave i sina iz škole. I to je to. Pa da nije bitno kako izgledaš, nego da si zdrav. Da, ja sam u dugim gaćama bio. I ja sam bio dječak. Pa ja sam treba kao... treba sam ići u školu, mama me odjenila u duge gaće i tako.
da bilo što imaš, još uvijek izgledaš dobro. A reci mi, kako si se osjećao kao glavni glumac? Pa, baš, možete reći. Ja sam glumila u predstavi Duge gaće. Moja uloga je bila pripovjedač. I ja sam pripovjedala kako Željko bježi od mame i tako kako, ono što inače rade pripovjedači. Što misliš ti, koja je poruka priče? To da je važnije zdravlje nego i da se slušaju roditelji i da je važno zdravlje i da kad je zima da se toplo odijevamo i da imamo ono, ako je ljeto da se ne opućemo u duge rukave nego u kratke i tako. A bilo je i onih koji su doputovali kako bi gledali Županijski Lidrano i podržali svoje drage prijatelje i kolege iz razreda i škole. Ti nisi nastupao, jel? Ne, ali sam vrlo zadovoljna kao gledatelj. Bilo je vrlo, vrlo zanimljivo. Posebno one koji su bili, meni su najviše svidjeli monolozi, to mi je baš bilo zanimljivo. Nisu mi se svidjeli ovako grupni zanimljivi događaji. I ples, ne znam koji, ali pre početku je bio baš zanimljiv. Ja sam vrlo zadovoljna sa ovim cjelokupnim Lidranom. Kazalište Marina Držića je ponosno što može biti sudionik ovako važnog događaja za sve mlade koji u glumi, književnosti i umjetnosti pronalaze sebe. Veliki je ponos vidjeti tu djecu, vidjeti ih razravene kako evo kroz cijelo kazalište onako napola obučeni, već spremni za izlazak na pozornicu, se vesele, raduju, razgovaraju među sobom, komentiraju one neke druge i sve su to one male slatke brige koje imaju ta djeca i vidi se koliko su oni zaneseni, a taj zanos prenosi na nas starije i kako je onda i ne otvoriti vrata kazališta, kako ne stati pogledati neku od predstava, čuti neku od pjesama koje su oni vrijedno radili mjesecima sa svojim profesorima, mentorima. Ta baština koja je u Dubrovniku vezana uz kazalište je velika i svi njihovi profesori i roditelji ih uče u tome. A evo, kazalište je samo tu jedna divna platforma koja ih ugošava i koja im daje tu mogućnost da baš kao veliki kolege i oni sami nastupe. Kao limun žut. I bio je razbio zube
i policije. Svi ovi mladi talenti koje možemo vidjeti možda jednog dana postanu i glumci, te im kazališne daske postanu dio svakodnevnice. Čak i u razgovoru s nekima smo otkrili da bi se jednog dana voljeli baviti ovim poslom. Neki od njih i sami postanu profesionalni glumci, tako vjerujem da evo razgovaramo sa bilo kim od naših dragih kolega glumaca da bi vjerojatno se rado prisjetili svojih srednjoškolskih ili osnovnoškolskih dana koje su imali na Lidranu. I baš tako i mi imamo nekako evo otvoreno razmišljanje da tko zna tko će od sve te djece koja borave na našim daskama jednog dana možda ući u ansambol ili biti dio neke od predstava koja će se raditi za 10 ili 20 godina. I Lapacka škola je sudjelovala s dramskom skupinom učenika šestih razreda, a njihova predstava je i prošla na državno natjecanje. Lutkarska družina Ivica i Merica, to se radi o bajci Ivica i Merica, ja sam bila tata. Što si kao uloga tate, što je morala si? Tata je trebao spriječiti mamu da ostavi djecu u šumi, ali na kraju su isto djeca ostala u šumi. Na kraju priče su djeca došla doma i svi smo skupa otišli doma. I djeca su u vještice uzeli blago, tako da smo bili onda obogati. Da nije bitno ako si siromašan, da je bitno samo ako si sretan. Znači, glumila sam u Ivica i Marica. Bila sam mama i moja uloga je bila znači, da natjeram tatu da djeca pođu u šumu kako bi djeca bila sretnija, da bi imali hrane negdje, da ih neko nađe u šumi dobar. Šest mjeseci, pola godine. Pa nije baš, bilo je samo dosadno stalno ponavljati i tako, ali je bilo zabavno. A recimo, je li teško naučiti tekst na pamet? Pa i nije ovu, zato što je sve u rimi, pa je zabavno. Da nije bitno jesi li siromašan, nego da si sretan, da je cijela obitelj na okupu. A predstavila se i s ljubavnom pričom o ribarima i vilama, također predstavi koja je prošla na državni Lidrano. Glumio sam u predstavi Vilinska spilja. Moja uloga je bila, ja sam bio ribar i ja i još jedan moj prijatelj iz predstave smo išli gledati vile. Onda je od toga odustao, ali ja i dalje nisam htio odustati. I tamo sam došao, zaljubio se u vilu i onda je ona je morala poći ča, pošto valjda vile svako malo mijenjaju spilje i mjesta. I onda sam ja bio tužan, i onda je gotova predstava. Pa tekst onako nije baš ni lagano, nije ni teško. Pripreme su dosta dugo trajale, neđe od početka godine. A recimo, jesi sretan što možeš nastupati ovako na kazališnim daskama u sklopu Lidrana? Da, već sam i navikao, pošto mi od drugog razreda već nastupamo svake godine na Lidranu i film smo snimili isto. Što ti misliš, koja je poruka tvoje predstave u kojoj si glumio? Pa onako, većinom je maštovita i radi se o vilama i tome, ljubav onako. Sam glumio predstav Vilinska spilja, bio sam ribar. Nas pa ribara smo se suprotstavljali dvojici ribara koji su mislili da vile postoje u spilji i mi ih nismo slušali i oni su jednom pošli u kraj spilje i vidjeli vile. Mi nismo znali da oni postoje i stalno smo im govorili da su ludi. Je li ti ovo prvi put na Lidranu? Nije, već 4 godine. A jesi ti možda razmišljao bili htio bi glumac kad odrasteš ili je ovo samo hobi? Pa, za sad je samo hobi, ali malo razmišljam da budem glumac. Koja je poruka tvoje predstave u kojoj si glumio? Pa, ako maštaš nešto, da se to može ostvariti. To je jedan veliki kulturni odgoj koji se ne tiče samo kazališta i književnosti, već općenito svega onoga što naš grad baštini i ono što prečesto ističemo i vjerujem da je to taj ponos i da će nas to držati puno, puno još godina i da nikad neće prestati, već da će uvijek iznova bilo u kazalištu ili u nekoj drugoj kulturnoj ustanovi se naići na taj dobar odaziv i da će dječica odrastati uz kulturu. Na smotri literalnog, dramsko-scenskog i novinarskog stvaralaštva sudjelovali su učenici iz cijele županije. Neki su se okušali na daskama ispod reflektora, a neki su došli podržati. Bilo je tu i roditelja, prijatelja, baka i djedova, koji su došli podržati svoje male, ali i velike talente.
Čestitamo svim mladim zvijezdama, a pobjednicima želimo puno sreće i što bolji uspjeh na državnom Lidranu 2018. godine.